Zahvaljen Isus i Marija i dobra vam večer, poštovani gledatelji Laudato televizije. Tema emisije Izdvojeno večeras je krunica. Kako je nastala, kako je moliti i zašto je moliti? Jesmo li u vrijeme korona krize mi promijenili molitvu krunice ili je krunica promijenila nas? Je li molitva krunice samo za žene? Vi o ovoj temi možete pisati u komentarima na Facebook profilu Laudato televizije gdje ovu emisiju možete pratiti uživo. Napišite nam kako ste otkrili krunicu, tko vas je naučio moliti i koliko vas je ona promijenila u životu. A o našoj temi večeras govori provincijal Hrvatske Dominikanske provincije, fra Slavko Slišković. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Navijek je hvala lijepa na pozivu. Kada vas pogledamo u cijelosti, onda vidimo da vaš bijeli habit ima jedan dodatak, najčešće crne boje, a to je krunica. Odmah prvo pitanje, kako ste vi Dominikanci vezani uz ovu tako nam dragu pobožnost? Pa na našem habitu je krunica sastavni dio habita, jer krunica je vezana uz Dominikance, počevši već od Svetoga Dominika. Postoji jedna predaja kako mu se Blažena Djevica Marija ukazala i pokazala mu krunicu kao sredstvo kojim može obraćati one koji su odstupili od prave katoličke vjere. To doista nije čudno, jer Dominik je trebao način kako ih upoznati sa vjerom, a krunica je najjednostavniji način upoznavanja vjere, jer sadrži sve bitne oznake naše vjere. Vjerovanje, molitvu, koje molimo, onaj Isusov život opisan od početka do kraja, tako da je to jedno sredstvo za navještaj vjere. Ne samo za osobnu molitvu, nego i sredstvo propovjedanja. Nadalje, kroz povijest su Dominikanci redovito bili vezani uz krunicu, pa postoji i onaj ikonografski prikaz Svetog Dominika i Svete Katarine Sijenske kojima Blažena Djevica Marija daje krunicu. Naravno, oni nisu bili suvremenici, pa je jasno da to nije doslovan povijesni prikaz, ali i kroz povijest postoje situacije gdje vidimo da su Dominikanci i oblikovali krunicu na način kako je mi danas molimo, počevši od Jakoba Sprengera koji je podijelio na otajstva, pa Alana de la Roche koji je odredio da se moli tri puta po pet različitih otajstava, pa do Svetoga Pape Pija V koji je također bio Dominikanac i koji je dao snažan zamah molitvi krunice i potvrdio je u ovom obliku koji mi danas poznajemo. Pa je čak i dao da je učitelj Dominikanskog reda onaj koji utemeljuje bratovštine krunice po cijelome svijetu. Oprostite, ako smijem primijetiti, bilo je to vrijeme kada je krunica bila katehetski materijal za ljude koji nisu bili visoko obrazovani, kada su oni bili bliski Bogu na takav način, nisu znali moliti časoslov, misa je bila na latinskom jeziku, dakle, nedostajala je osobna komunikacija s Bogom. Pa možemo primijetiti, evo spomenuli ste časoslov, znamo da je psaltir sastavljen također od 150 psalama, a i na krunici je također 150 Zdravo Marija se moli, dakle to je jedna simbolika, pa možemo gledati tu simboliku brojeva. Jednako tako, znamo da je u Svetom pismu 5 oznaka mudrosti, a 10 zakona. I onda ćemo tu naći i mudrost i zakon u krunici. Sve ono što trebamo znati o svojoj vjeri doista jest jedan i katehetski priručnik, ali prije svega služi za osobnu izgradnju svoje vlastite vjere, jer vjeru upoznajemo, ne možemo ni vjerovati ono što ne znamo, ni voljeti ono što ne znamo, tako da je dobro osobno moliti, razmatrati otajstva i to je za osobnu katehezu, ali doista moglo bi poslužiti kao katehetski priručnik kad netko ne bi znao ništa o našoj vjeri. Samo nek nas sluša kako molimo krunicu, upoznao bi što to katolici vjeruju. Daj Bože da krunicu molimo tako da zaista onaj tko nas čuje
iz toga može doživjeti ono što vjerujemo srcem i izgovaramo riječima. Trebalo bi biti tako. Tako bi trebalo biti. Spomenuli ste 150 Zdravo Marija, spomenuli ste papu Pija V. Dominikanca, ali sada znamo da imamo još jedno tajstvo, dakle nakon radosnih, žalosnih i slavnih, od 2002. imamo i otajstva svjetla. Tako je. Dakle, od 1569. kad je papa Pio V. potvrdio sadašnji oblik, pa do pape Ivana Pavla II. Bila su ta tri otajstva, radosna, žalosna i slavna, a onda je papa Ivan Pavao II. Dodao i otajstva svjetla, koja se više referiraju na ono javno djelovanje Isusa Krista, dok smo do sad promatrali njegovu, nekako bismo rekli, osobni doživljaj, ono što je doživio radosti, žalosti i slavu uskrsnuća i uzimanja blažene djevice Marije sa sobom. Dragi naši gledatelji, osobito dragi Zagrepčani, sve ovo što mi sada govorimo o krunici, o ta četiri otajstva, četiri niza, možete vidjeti na jednom jedinstvenom mjestu. Naime, mnoga naša svetišta uz crkve imaju križne puteve, postaje križnoga puta. Ali samo Remete u Zagrebu nemaju križni put kao drugi, nego imaju Gospin vrt u kojemu su prikazana sva otajstva krunice. I ovaj mjesec svibanj prekrasan je, osim što je u Remetama sve procvalo. Procvala je nakon potresa, evo, i vratila se ponovno u Gospin vrt pobožnost Gospine krunice, koju mole uistinu sve generacije. Jednako tako krunici smo se posebno okrenuli u vrijeme korona krize. Fraslavko, možemo li reći, postoji li neko povlašteno doba dana kada se krunica može moliti? Ljepota krunice je što je ona prikladna za svako mjesto i svako vrijeme. Čak nije nužno imati niti krunicu kao predmet da bi se mogla moliti, jer nekako imamo vlastite ruke koje nam mogu pomoći u odbrojavanju desetica, tako da je svako vrijeme prikladno za molitvu krunice. Mada je crkva, kao što znamo, uvela mjesec svibanj i mjesec listopada za kao posebne Marijine mjesece u kojima onda nastojimo moliti krunicu češće i u većoj zajednici vjernika. Rekli ste da je krunica sastavni dio vašeg dominikanskog habita, a postoji li vrijeme kada vi dominikanci kao braća u samostanu zajedno molite krunicu? Pa trebali bi svaki dan moliti jedno od otajstava krunice zajedno, a jednako tako onda molimo i za sve one koji su preminuli, članovi reda i dominikanske obitelji. Vi ste profesor, znanstvenik, vaša je specijalizacija usmjerena prema povijesti, no možete li se kao vjernik, kao svećenik i redovnik zaista zbližiti sa otajstvima krunice, ne na znanstveni način, nego na otajstveni? Pa zanimljivo je da papa Lav XIII. Koji je uvelike pridonio obnovi crkve znanosti, posebice krajem 19. stoljeća, imao više desetaka intervencija upravo o krunici, jer krunica u sebi objedinjuje i onaj emocionalni dio, jer promatramo Isusov život kroz, možemo kazati, očima njegove majke, i tu se čovjek lako može povezati, osjetiti tu nekakvu emocionalnu vezu sa blaženom djevicom Marijom koja promatra i radosti i žalosti svoga sina. Međutim, ne ostaje krunica samo na emocionalnoj razini. Čak bi se usudio reći da je to možda najviše razumska molitva, jer razmatramo, ovisi na koji način se moli krunica, da li na početku kažemo čemu ćemo razmatrati ili nakon Zdravo Marije kažemo koji je za nas trpio i takve stvari. Dakle, vidite, to je traži osobno razmatranje. Dakle, to je snaga i srca i inteligencije. Intelekt je potreban također za molit krunicu, tako da ja ne nalazim drugu molitvu koja bi bila toliko vezana uz razum kao što je krunica. Pogledajmo sada što naši vjernici kažu o krunici, kako je i zašto mole i kakve su milosti po toj molitvi primili. Zašto molite krunicu? Krunicu molimo na nakane
Svake svoje nakane ima za zdravlje, za bolest u kući, za preporučaju nekog ko treba moliti za bilo kog. Ako ima neko moli 9 dana krunice za nakanu, za ozdravljenje toj te dotične osobe, nema bitno ko je. Molim krunicu za svoju obitelj, za mir u cijelom svijetu, za nakane, tako svoje imam neke potrebe. Eto, najviše za zdravlje i sreću i napredak u kuću, za mir, za blagoslov, za cijelog svijeta. Vidimo u koje vrijeme živimo. Molim krunicu Majki Božjoj od djetinjstva. Da, tako sam naučila. Sad molim za unuke, za sina, snahu i za cijelu familiju. Krunica me ispunjava, upotpunjuje me i puno mi pomaže molitva i kada razgovaram i molim krunicu i molim se Majci Božjoj zato što me ispunjuje u potpunosti i uslišava molitve, kao što je sama rekla, tako da to je nešto prekrasno što bi svako trebao činiti i truditi se to činiti skoro svakoga dana. Zato što imam povjerenje u Majku Božju, koja je Bogorodica i koja je milosrdna, milostiva. Zato što mi ona daje snage za život, ali posebno se molim za duše u čistilištu, to svaki dan. Na koje nakane molite krunicu? Pa ovisi u kojim se poteškoćama nalazim, a isto tako i zahvaljujem se na svemu što mi znači pruža i sve što mi je omogućila putem njezinog sina. Krunicu molim za svoju obitelj, za svoju djecu, za sina koji je otišao u svećenike i za drugi dvoje koji imaju i svoju djecu. Za svoju obitelj, za domovinu, za cijeli svijet. Nekad i u zahvalu, ne mora biti samo molitva traženja, nego i molitva zahvala. Što vam donosi molitva krunica? Molitva krunica znači ozdravljenje jednostavno. I krunica umiruje čovjeka. Znači mi jako puno, mi znači. Znači mi od Boga, od Majke Bože koja je prva krunicu imala. I jako puno pomaže. Ispunja me i pokazuje me tko sam, odakle sam i čija sam ja u stvari. Pa donosi mi mir, smirenje, jedan duševan mir, jednu slobodu, jednu povezanost sa crkvom, sa Marijom, jer od malena štujem Mariju i hodočašim u Mariju Bistricu i to mi je usadila moja pokojna mama i tako da smo mi vezani i nastavim to svoje obitelji prenijeti. Pa mir i blagoslov. Puno čuda se događaju meni, mojoj obitelji i svi koji mole, eto ja mogu svjedočiti da stvarno molitva čuda, čudotvorna je. Hvala sudionicima ove ankete, a hvala i vama svima koji ostavljate svoja svjedočanstva na Facebook profilu Laudato televizije gdje možete pratiti ovu emisiju uživo. Evo, čuli smo, Fraslavko, u kojim situacijama naši vjernici mole krunicu i koju milost primaju, koji su plodovi ove molitve. Možemo dobiti vaš komentar. Pa lijepo je primijetiti da ljudi ne samo mole, vapiju da im se nešto usliši, nego jednako tako znaju i zahvaliti Gospodinu za uslišanje. Molitva ne bi trebala biti samo u trenucima kad nam je teško, nego bi trebala biti sastavni dio našega življenja. Stari su oci molitvu uspoređivali sa disanjem. Ako čovjek ne diše, onda prestane živjeti, a ako čovjek ne moli, onda i vjera se ugasi. Mnogi naši gledatelji pišu, naučila ih je krunicu moliti baka, mama, sve je krenulo u obitelji, a čini mi se da i vi dolazite iz kraja gdje je krunica uistinu ukorijenjena kao disanje obitelji. Pa krunica bi, da, mnogi su naučili u obitelji i to je ono što je nekako lijepo da se prenosi s generacije na generaciju ta molitva krunice. Ono što naučimo od roditelja uglavnom je ono što nam ostaje čitavoga života.
Preživjeli smo korona krizu. Mnogi su se tada vratili krunici. U mnoge obitelji je ušla zajednička molitva krunice. Jesmo li mi promijenili molitvu krunice ili je ona promijenila nas? Što nam je značila u to vrijeme? Evo konkretno vama, dominikanskoj obitelji. Kako ste se vi povezali na svjetskoj razini? Pa, kriza zna nekad biti i ne treba gledati u njoj uvijek ono što je loše, nego kao jednu novu mogućnost koju nam Gospodin daje. Tako se i kroz ovo vrijeme, zasigurno dok smo bili izolirani od drugih, onda smo se povezali međusobno više. Barem u našem dominikanskom redu postoji ta trajna napetost između konventualnog samostanskog življenja i apostolskoga. U ovom vremenu dok je apostolat na svojevrstan način trpio, mada smo, evo vidite, nastojali pronaći sredstva preko kojih možemo biti bliski i međusobno i s vjernicima, onda smo se više zbližili na ovoj samostanskoj razini, na razini molitve, a uspjeli smo se na poticaj našega učitelja reda o blagdanu Svete Katarine Sijenske 29. travnja povezati u zajedničku molitvu krunice cijela dominikanska obitelj diljem svijeta. Bilo je to navečer po našem vremenu 9 sati i bilo je lijepo znati da u istom trenutku cijeli svijet, po cijelom svijetu dominikanci, dominikanke, laička bratstva su ujedinjeni u molitvi. I na našim prostorima, barem ono što smo mogli pratiti, bili su to tisuće vjernika koji su zajedno s nama molili, a zasigurno ih je bilo i više koji su čuli taj poziv i pridružili se toj molitvi. Koji su plodovi toga zajedništva? Je li nešto se osvježilo, malo prozračio samostanski život i došao neki novi duh po toj molitvi? Pa evo, postali smo barem svjesni jedinstva dominikanske obitelji, da svaka grana dominikanske obitelji ima svoje mjesto u redu, da nisu samo braća, nego i sestre, dominikanski laici, a zasigurno i naš samostanski život je osvježen ovim načinom življenja. A kako su dominikanci preživjeli korona krizu? Konkretno, je li virus zahvatio vaše samostane u Hrvatskoj, u svijetu, koliko vam je poznato? Bogu hvala. Na prostoru naše provincije nismo imali problema te naravi. U svijetu je bilo doista i sestara i braće i laika dominikanskih koji su neki nažalost i preminuli, ali općenito govoreći najviše su stradali u onim zemljama koje su bile i najpogođenije, kao što je Italija, Španjolska. Te zemlje su i samostani stradali. Ali sada se vraćamo opet u nekako vrijeme, istina ne kao prije korone, ali opuštenije. Moramo poštivati distancu, to i u samostanima još uvijek pravilo, jel? Tako je. I u crkvama je to osjetimo, nažalost, da ne možemo na način kakav je prije bio ni pristupati jedni drugima. Nedostaje tog, možemo kazati, onog liturgijskog zajedništva kad si ne smijemo ni mir još pružiti, ali nadamo se da će to proći. Ali naći ćemo mi nove oblike izricanja mira, onog što srce želi, tako? Pa vidite kako je crkva, ova kriza crkvu potaknula da se počne koristiti medijima od kojih su mnogi čak i zazirali do ovih trenutaka, a sad su se pokazali jako spasonosnim, jer smo mogli preko barem prijenosa misa ostati međusobno povezani, iako je recimo postojale su mise i na televizijama, ali ovi prijenosi internet nekako su ljudi osjećali se bliže ako gledaju misu iz svoje župne crkve, ako su bliski jedni drugima. Tako da je i ovo nas je nečemu naučilo. Evo, dragi gledatelji, što je i vas krunica naučila? Samo neki od komentara. Gospođa Mira kaže: otkad znam za sebe molim krunicu, naučila me mama i redovito smo ju molili, posebno u svibnju i listopadu, Gospini mjesecima. Najmoćnije oružje i pomaže,
U svakoj životnoj situaciji bilo je jedno tamno vrijeme u mom životu kada nisam molila krunicu i dobro sam odlutala. Bila, ali hvala Bogu, kad sam se ponovno počela moliti, Gospa mi je puno pomogla da se vratim doma. Evo, vratili smo se doma i s Gospom smo u moliti krunice uvijek doma. Gospođa Verica kaže, mene je naučila moliti moja baka u malim danima i ona i ja smo je molile dok ja nisam znala baš veliko značenje krunice. Dok danas svaki dan, a imam lijepi broj godina, na 74. Bogu hvala, molim i hvala za taj dar molitve. Čak sad molim i krunicu Svetom Josipu i priznam da ju nisam znala dok Monsignor Sente nije popularizirao tu pobožnost i preko Laudato televizije. Hvala vam, gospođo Verice. Dakako da možete pisati i dalje svoje komentare, čitat ćemo ih tijekom emisije. A sada ćemo provjeriti što se promijenilo u molitvi krunice sa koronom. Naime, prešli smo u jednu drugu kategoriju, iz one molitve u crkvi u online krunicu. Drago mi je da u našoj emisiji Izdvojeno mogu pozdraviti Alana Hržicu, voditelja molitvene zajednice Srce Isusovo. Alana je dobrodošao u emisiju Izdvojeno. Bolje vas našao. Veliki pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. Otkako je počela korona kriza i karantena, svakoga dana predvodili ste online krunicu koju možemo nazvati nekako da je bila stvarno najpopularnija krunica. Evo, iz prve ruke, kakav je bio odaziv ljudi? Pa evo ga, mi smo bili ono jednostavno na jedan način vrlo, vrlo oduševljeni, iznenađeni, šokirani pomalo koliko se to ljudi priključilo na molitvu, ali razumijemo, bilo je jedno intenzivno vrijeme, bilo je vrijeme potresa, bilo je vrijeme koronavirusa, korizma i ljudi su bili otvoreni toj duhovnoj okrepi i željni molitve. Moramo uzeti u obzir da tada su bile i mjere, nije se moglo ići na mise. I nekako su u svojim domovima obiteljski molili tu krunicu. Hvala dragom Bogu na tom poslanju, na toj misiji u kojoj sam mogao sam svjedočiti i biti dionik toga. I to će za mene biti jedno posebno vrijeme, mogu reći koliko god je bilo teško, najljepša korizma koju sam imao, najdublja i ta svjedočanstva koje smo dobili od ljudi. A i samo je mene to u tom teškom vremenu isto tako motiviralo i zaokupilo i bavio sam se time i bio sam sa ljudima jer na jedan način intenzivno, zato što mi kao glazbenici smo u tom trenutku trebali se penzionirati i meni je to bilo jedno izvrsno iskustvo da sam mogao i dalje ostati u kontaktu i sa zajednicom i sa ljudima i u molitvi i u poslanju. Evo, tako da zaista se sjećam toga kao jedno od ljepših korizmi. Koji su sve plodovi proizašli iz ove online krunice? Pa smatram da je ovo bilo milosno vrijeme, da se puno ljudi vraćalo Bogu. Imamo takvih mnoštvo svjedočanstva, stotine svjedočanstava. Sada je bitno da nastavimo to živjeti dalje, da to što smo doživjeli, da nekako integriramo u onu svakodnevicu i da nastavimo biti s Bogom, da popuštanjem ovih mjera i vraćanjem u svijet smo ipak nešto odnijeli u srcu trajno što smo doživjeli u tom jednom intenzivnom periodu kada je čovjek imao i više vremena za Boga. Spomenuli ste stotine i stotine svjedočanstava, pa možda da nam izdvojite jedno koje vas je možda posebno dirnulo, zbog kojeg možda ste zapravo zahvalni i sretni što ste svakoga dana predvodili krunicu. Pa mene su osobno ganula evo, sva svjedočanstva, čitao sam ih, svako je jako na svoj način, a ono što bi možda izdvojio je jedan plod, možda više nego neko osobno svjedočanstvo, plod da su ljudi dobili mir kroz tu molitvu, da je odagnan strah bio, da je Bog kroz evo, tu krunicu, mnoge ljude, a mogu bi evo, reći, da su se obraćenja dešavala krunicom. Evo, koliko Gospodin može biti opet snažan, duhovit, kako god to nazvali, da u jednoj molitvi koja je zaista malo teža molitva. Krunica nije neka molitva gdje se čovjek oduševljava nekakvim
emocijama, ona je više meditativna molitva, da je u takvu molitvu tako snažno bio prisutan. Svi su se ljudi, mnoštvo tih nekih svjedočanstva, obraćenjima. Ono što me posebno taknulo u to vrijeme da su s nama molili branitelji. Osjećao sam jednu posebnu snagu, znajući da su sa mnom u molitvi. Oni su, s njima sam bio u kontaktu i sa njihovim obiteljima. Dopisivali smo se preko dana. To su naši heroji i na taj način su bili u ovoj borbi s nama. To mi je bilo izuzetno, izuzetno mi je to bilo. Bio sam oduševljen time i jedan važan plod da su obitelji bila opet skupa, da su bili zajedno, da su molile. Mnoštvo svjedočanstva o tome kako netko iz obitelji nije prije molio, pa bi se onda priključio svom tom malom stadu kući. I to su neke stvari koje su meni izuzetno drage. Evo, bilo je jako puno dirljivih momenata i dirljivih svjedočanstva koje smo imali prilike dobiti, ali ovo su nekakvi onako izdvojeni plodovi. Molitvena zajednica Srca Isusova svakoga utorka u 20 sati na Kamenitim vratima moli krunicu obogaćenu pjevanjem. Trenutno u ovoj situaciji toga nije bilo. No kakva je budućnost? Hoćete li se ponovno okupljati kod naše djevice Marije na Kamenitim vratima u Zagrebu? Hoćemo, tako je. Sada je trenutno na snazi da još nema okupljenja iznad 40 ljudi, to ćemo poštovati, nigdje se ne žurimo, zajednica ima svoj tok, molitvene službe rade, mogu se ljudi moliti od kuće, od svoje kuće. Kad se vratimo na Kamenite vrata, pokušat ćemo, evo to je još jedan plod ove korone, pokušat ćemo organizirati live streamove sa Kamenitih vrata, jer šteta je da ne nastavimo. Ima puno ljudi iz drugih gradova i van Hrvatske koji ne mogu biti prisutni fizički na Kamenitih vratima, a sada su postali na jedan način dio naše zajednice i mole s nama i bilo bi šteta da im to ne upriličimo. Tako da ćemo mi je streamati naše susrete utorkom s Kamenitih vrata. Evo, mislim da je ovo obradovalo sve naše gledatelje, sudjelovat ćemo svakako. Alane, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam puno i veliki pozdrav i Božji blagoslov svim gledateljima Laudato televizije. Zahvaljujemo Alenu što se uključio u emisiju Izdvojeno, a što vi pišete? Evo recimo, gospođa Jasmina je napisala: ja sam naučila moliti krunicu uz Alana, a gospođa Branka kaže: nikada nisam naučila moliti krunicu i jako mi je žao zbog toga. Gospođo Branka, ništa nije izgubljeno, tu postoji Laudato televizija i svaki dan možemo moliti zajedno i slušajući nas i prateći nas i vi ćete ući u ritam krunice i primiti neizmjerne milosti koje majka po toj molitvi daje. Gospođa Ljubica kaže: jedino sveta krunica može pokrenuti svijet i vratiti ljude na pravi put, molitva u vjeri i majka naša daje obilje svoje milosti i uljeva radost u srca. Kaže gospođa Ljubica: krunica je sa mnom svakog dana, ispunjava me milinom i dobrotom. Kristina pak kaže: pozdrav za Alana, ponosno mogu napisati, ja sam jedna od tih koja prati i naravno moli i molit ću dokle god bude potrebno. Bernarda kaže: krunicu smo molili u obitelji svaki dan. Sjećam se kao dijete, zimi obavezno krunica svaku večer, a ljeti kad se imalo puno posla u polju, molili smo kraće molitve, ali nikad nije izostala zajednička obiteljska molitva. Molim krunicu i sada svako jutro prije posla, nekad koju deseticu, ali pokušavam cijelu krunicu moliti, to je najveća snaga koju nam daje, a i puno milosti primimo. Nakane su različite, molim za svoju obitelj, za obraćanje grešnika, na gospine, nakane itd. Gospođa Tonka kaže: moja mama i nas osmero djece oko nje svake večeri molili smo krunicu. Sada nemamo mamu jer ju je Bog rano uzeo k sebi. No vjerujem, gospođo Tonka, da je molitva krunice ostala. I to je veza i s našom nebeskom majkom, ali i sa vašom mamom koja je u vječnosti. Također, od vaših poruka, evo, izdvojit ću još jednu koja kaže da
je gospođa Mara da je Krunicu molila s bakom i mamom od malena, Krunica mnoge probleme može riješiti. Također, u vašim porukama možemo čitati da su i mediji čudo učinili šireći molitvu Krunice i online i preko televizije i preko radija ovih dana. Mi smo zapravo samo otvorili vrata za te Božje poticaje. Ako Gospa želi da se okupimo i preko ekrana, uz kamere, uz mikrofone u molitvi Krunice, mi ćemo to činiti jer i mi znamo i uvjereni smo da je to zaista naša snaga. Puno je naših gledateljica Fraslavko pisalo, znači li to da je Krunica samo molitva za žene ili može biti i za muškarce? Evo, Alan je jedan drugačiji primjer. Sigurno jest molitva za žene, ali je molitva i za muškarce. Možda muškarci teže otvaraju se u smislu svjedočanstva vjere svoje vlastite, ali sam siguran da i muškarci mole. Vidjeli smo Alana, vidjeli smo tu veliku obitelj koja se okuplja online u molitvi. Mnoge obitelji, očevi, majke i djeca molili su, ali nastavljaju i dalje moliti Krunicu. Dakle, možemo zaključiti da nas je molitva Krunice, pogotovo u koroni, promijenila. Pa život, dok smo izdvojeni od drugih, nam je onda možda pokazao one prave vrijednosti, koliko vrijedi obiteljsko zajedništvo i kako u tom obiteljskom zajedništvu onda molitva ima svoje mjesto, da je se sve složilo na nekakve prave mjere. A s druge strane, čak i ako nisu bile obitelji skupa, ako nismo mogli biti s onima koji su nam dragi, a mogli smo biti ujedinjeni u molitvi, onda je nas je to opet činilo nekako da se osjećamo zajedno, da osjećamo blizinu jednih drugih. Na tragu toga da nas molitva Krunice mijenja, pojavljuju se i druge inicijative, recimo portal Muževni budite, potaknuo jednu prekrasnu molitvenu akciju Što je muškarac bez Krunice? Pa evo, gospodo draga, prihvatite taj izazov u mjesecu svibnju. Imamo još pola, stignete uskočiti u taj vlak Krunice i muškarci dragi, muževi, mladići, djedovi, očevi, molite Krunicu. Možete moliti sami, možete moliti sa svojom obitelji. Samo uzmite u ruke tu molitvu jer uistinu velike milosti dolaze u naše živote i u živote onih koje uključujemo u tu molitvu. Za kraj, trebamo li strepiti pred time hoće li se vjernici vratiti na molitvu Krunice u crkve? Sad smo već kod kuće naučili moliti, doma imamo kućne crkve. Ne treba se plašiti da se ljudi neće vratiti u crkve, jer molitva koja je intenzivna doma vodi onda i intenzivnoj molitvi u zajedništvu crkve. Ako nema ove osobne molitve, onda sumnjam da može biti prava molitva u zajednici crkve. Može biti nekakav ritual, ali možda će nas ovo baš učiniti da imamo puno bolju vjeru. Molimo zajedno, ostajemo zajedno. Svaka obitelj koja moli zajedno i ostaje zajedno, pa i mi tako s našim gledateljima. Vama, Fraslavko, hvala za gostovanje u našoj emisiji. Hvala lijepa na pozivu i da smo mogli progovoriti o ovoj temi koja je nama Dominikancima itekako bitna. I nama je bitna, osobito u mjesecu svibnju, zar ne? I dalje možete pisati o Krunici i pratit ćemo vaše svjedočanstva, dragi gledatelji. A naša emisija Izdvojeno uvijek ima jedno uho i za one hrabre ljude koji još uvijek brinu o drugima i za druge. To su liječnici, medicinske sestre, to su službe u civilnom stožeru, bilo da je u pitanju nacionalna razina ili neka lokalna. Dakle, mnogi brinu za nas da nam bude dobro. I zaista ih možemo nazvati hrabrim ljudima. I prilog koji slijedi zove se Hrabri ljudi. Drago mi je da u našem programu mogu pozdraviti Andreja Babića, idejnog začetnika online zbora. Andrej, dobrodošli u našu emisiju Izdvojeno. Hvala lijepo i velika hvala na pozivu. Glavni povod našeg razgovora je najnoviji uradak zbora, obrada pjesme Hrabri ljudi koju izvodi Gabi Novak. Tekst za pjesmu je napisao Arsen Dedić, a glazbu Đorđe Noković. Kako to da ste se baš odlučili za ovu pjesmu, da napravite obradu? Da, to je jedna pjesma koja postoji već dugi niz godina, ona je pravi hrvatski evergreen i sam naslov je već prilično jak, a da ne govorimo o tom tekstu, tim stihovima od Arsena Dedića koji imaju toliko lijepih poruka unutra i raznih metafora i prenesenih značenja. Bila je
bila je zapravo ideja da već smo shvatili da pomalo ovaj jedan period te najgore dijela pandemije je zapravo polako jenjava i da će se polako život početi vraćati, nazovimo to tako, u normalu. I kad smo razmišljali koja bi pjesma mogla obilježiti eto kraj ovog našeg perioda, onda smo svakako htjeli odati jedno priznanje i jednu zahvalu, izreći jednu zahvalu zapravo ljudima koji su u ovom periodu bili zapravo na braniku ove cijele situacije, znači koji su podnijeli recimo to tako jedan veći teret možda od nas koji nismo bili u tih struka ili nismo bili u tog trenutka na udaru. A to su prije svega zdravstveni djelatnici, međutim ne samo oni. To su brojna zanimanja i ljudi koji su zaposleni u brojnim hitnim službama, čak i ljudi za koje nemamo taj dojam da su možda toliko izloženi, međutim ovdje mislimo i na djelatnike koji su djeluju u supermarketima, oni su svaki dan bili prisiljeni biti u kontaktu s brojem, sa velikom skupinom ljudi koji su navalili na te trgovine i tako dalje, a da ne govorimo ona humanost na dijelu od strane susjeda koji su nosili svojim susjedima starije životne dobi lijekove, hranu i tako dalje. Dakle, ta pjesma je zapravo imala jedan odličan naslov koji je mogao uhvatiti sve to, hrabri ljudi. Tako da, eto, to je bio direktan povod i jako mi je drago zapravo da je to ta pjesma, da smo ju odabrali, pošto ona nema toliko, mislim da možda uopće nema zborskih obrada, pa se nadam eto da će se ljudima svidjeti. Ovo što smo do sada dobili povratne informacije, jako su lijepe reakcije, ljudi hvale našu izvedbu, naš vokalni aranžman. Lijepih stvari smo eto ostavili u ovom periodu, nadam se da će ostati eto za još jedan duži niz godina, a da se sad vratim na početak kako Gabi pjevala Hrabri ljudi, ali imala je još jednu lijepu pjesmu, a to je Pamtim samo sretne dane. Ja se nadam da će zapravo iz svega ovoga, da ćemo makar evo ova malena skupina ljudi iza mene, ja pamtiti zapravo upravo ovo kad smo stvarali, znači pamtit ćemo sretne dane ovih ružnih stvari, nadam se da ćemo što prije potisnuti, da ih se nećemo sjećati. Andrej, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji Izdvojeno. Hvala lijepa na pozivu i pozdrav svima na Laudato TV. Život najgori, ali lakši.
Obitelj je temelj. Jedini temelj na kojemu se može graditi budućnost. Bila je ovo središnja poruka pape Benedikta XVI. U Zagrebu 5. lipnja 2011. I s tom porukom započinjemo komentar dana. Danas na Međunarodni dan obitelji. Utemeljili su ga Ujedinjeni narodi 1993. godine. Za nas vjernike pak, prvi dan obitelji svjetskih razmjera dogodio se na Božić. Onoga dana u kojem je u ljudskoj obitelji rođen Sin Božji, Isus Krist. Iako dakle mi vjernici obitelj posebno slavimo u božićnom vremenu, postajući svjesni da je Bog svojim rođenjem u obitelji posvetio svaku našu obitelj, i u ovoj prigodi Međunarodnog dana obitelji, kao vjernici, pozvani smo osvježiti svoj obiteljski dom podsjetnikom na ono što je u njemu najdragocijenije. Čovjek je put crkve, stoga je i obitelj, kao njegovo polazište i dolazište, uvijek naša povlaštena tema. U ovoj proživljenoj korona krizi iskusili smo od čega se sastoji obitelj. Ne od stvari, nego od odnosa. Naših međusobnih i odnosa s Bogom, koji je u stvaranju čovjeka zamislio zajedništvo utemeljeno na braku muškarca i žene. Kad je vrijednost obitelji ugrožena, mi ćemo ustati, govorio je papa obitelji Ivan Pavao II. Nema sumnje, sjena ugroženosti već godinama prati obitelji i u našemu društvu. Nerijetko je ugrožena zbog društvenih i ekonomskih pritisaka, a brak, njezin temelj, prepušten je ljudskoj sebičnosti ili sveden na privremen, uvjetan i lako raskidiv ugovor. Obitelj, utemeljena na braku, baština je čovječanstva. Ona je doista dobra vijest za muškarce i žene našega vremena. Možemo li to prepoznati, živjeti, svjedočiti? Za papu Franju pak, Božji san nastavlja se ostvarivati u snovima brojnih parova koji imaju hrabrosti od svojega života učiniti obitelj. Sveti Otac izražava i veliko povjerenje u obitelji, pozivajući ih na prinos koji mogu dati crkvi i društvu. Da i dalje budu proroštvo za ranjeni ljudski rod, proroštvo mira, nježnosti i ljubavi. Brinimo o obitelji, jer o njoj ovisi naša budućnost. Apostolski vizitator s posebnom ulogom za župu Međugorje, nadbiskup Henrik Hoser, u intervjuu za Vijesti iz Međugorja govorio je o događajima u župi Međugorje koja u ovom vremenu pandemije koronavirusa živi jedan neuobičajeno tihi život. A mi izvajamo poruku koju je nadbiskup Hoser uputio vjernicima. Prijatelje Međugorje, drodzy pielgrzymi, drodzy parafianie, zwracam się do was z wielką prośbą o życie duchem nadziei. Dlatego, że Medjugorje ma za zadanie wzbudzać w ludziach nadzieję. Nadzieję tę teologalną, Bożą, że Bóg jest zawsze tym, który nas z wielką miłością i miłosierdziem prowadzi, że posyła nam Matkę Bożą, żeby nas do Boga też doprowadziła. Ona nam wskazuje zawsze Jezusa Chrystusa, tak jak to się w Medjugorje dzieje. I dlatego proszę was, żebyście byli rzeczywiście siewcami pokoju, zaufania i jednocześnie bliskości Boga, które nas w tych momentach nie opuszcza. Hrvatska biskupska konferencija posredstvom Hrvatskog Caritasa daruje 1 000 000 kuna vrijednu opremu KBC-u Sestre Milosrdnice iz Zagreba, KBC-u Rijeka, KBC-u Osijek i KBC-u Split. Namjenska donacija, usmjerena na unaprjeđenje rada 4 kliničkih bolničkih centara, realizira se ovih dana posredstvom Hrvatskog Caritasa. Svaki od nabrojanih KBC-ova prema vlastitim potrebama odlučio je koji će uređaj ili oprema u pojedinačnoj vrijednosti do 250.000 kuna biti nabavljen za njegove potrebe te proveo sustav nabave. Ministar vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske, Gordan Grlić Radman, u pratnji kardinala Josipa Bozanića obišao je Zagrebačku katedralu i nadbiskupski dvor. Kardinal je izrazio zahvalnost ministru na posjetu i podršci njegova ministarstva, a razgovarali su uglavnom o tome što bi sve trebalo popraviti.
Ovim putem zagrebački nadbiskup najavio je kako se uskoro može očekivati postavljanje drugoga križa na toranj katedrale. Ministar Grlić Radman, kojemu to nije bilo prvo razgledavanje oštećenja nakon potresa, istaknuo je da se svi zajedno moramo jako potruditi oko obnove prvostolnice, koja nije samo zagrebačka, nego je kulturni spomenik i baština spomeničke kulture hrvatskoga naroda i europskih kršćanskih vrijednosti. Ministar je izrazio i nadu da će se moći proslaviti svetkovina Majke Božje od Kamenitih vrata krajem svibnja. Međunarodni dan priziva savjesti obilježava se 15. svibnja. Tim povodom Svjetski savez mladih Hrvatska naglašava važnost prava na priziv savjesti koje je zaštićeno brojnim međunarodnim i nacionalnim zakonima. Od neizmjerne je važnosti osigurati svim liječnicima i zdravstvenom osoblju da u najtežim etičkim pitanjima mogu koristiti priziv savjesti kao temeljno ljudsko pravo i pri tome donositi odluke u skladu s vlastitom savjesti poštujući dostojanstvo svake osobe. Dostojanstvo svake osobe mora biti njegovano i odraženo u društvenim običajima te zaštićeno zakonom, poručuju iz Svjetskog saveza mladih te pozivaju znanstvenu zajednicu, sve liječnike i zdravstveno osoblje, donositelje odluka, stručnjake i ostale zainteresirane društvene dionike da osiguraju zaštitu ljudskog dostojanstva i priziva savjesti kao temeljnog ljudskog prava. Nadbiskup Rio de Janeira, Joao Tempesta, posvetio je Brazil bezgrešnom srcu Marijinu na blagdan Gospe Fatimske. Kardinal je izmolio čin posvete, a zatim predslavio svetu misnu žrtvu u kapeli ukazanja. Marija želi biti prisutna povjerenjem i nadom usred trenutne pandemije. Kamo god išla, vodi sa sobom svoga sina, rekao je kardinal Tempesta. I nakon ovoga pregleda dana, dragi gledatelji, ostaje još sažetak naše večerašnje teme, teme Krunice, prekrasna svjedočanstva koja ste nam ostavili na našem Facebook profilu. Hvala vam od srca na tome. Imamo što čitati i obogaćivati se vašim iskustvima. Evo, spomenut ću gospođu Lidiju iz Zagreba koja nam je poslala e-mail i gdje se prisjeća svoga iskustva kada je imala 6 godina, kada je primila od nepoznate gospođe krunicu u ruku i čula pitanje: hoćeš li je naučiti moliti? Kasnije kad je krenula u školu, gospođa Lidija kaže krunicu ju je naučila moliti baka, ali ona se stalno pitala što to znači, tko je ta gospođa koja je krunicu dala. Kasnije kao odrasla osoba doživjela je i ljepotu molitve krunice u Fatimi i na kraju kaže da je od Marije dobila posebnu milost krunicu i molitvu te krunice u njezinom svetištu. Potpuno vas razumijem koliko je to divno iskustvo. Gospođa Renata kaže: krunica mi je dala snagu i duševni mir da u ovoj ugrozi od korone nisam ni mislila. Zrinka kaže: krunica je izvor snage i nade. Gordana: krunicu molim od malena. Janja: krunicu molim i dobro se osjećam. Vin: krunica mi je dugo bila strana molitva, ali onda su se sprijateljili i tako nastaje jedna prekrasna priča krunice i naših molitelja koja uistinu mijenja svijet tako što najprije mijenja nas. Jozo i Ljubica kažu da je krunica oružje u rukama vjernika, molitva bake, mame, djeda, a osobito molitva u vrijeme rata, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, krunica nas je držala zajedno. Marijana podsjeća da je Gospa u Fatimi obećala i otkrila moć krunice. O tome smo i govorili u jednoj od naših prethodnih emisija Izdvojeno. A Vedran se javlja iz Zagorja i kaže: u klenovniku u Varaždinskoj biskupiji postoji jedinstvena pobožnost Marijin put sa 15 postaja krunice, neprocjenjiva pobožnost zagorskoga kraja. Hvala vam, prekrasni ste. Dirnuli ste nas sa svojim svjedočanstvima, a vjerujem da će tako doživjeti oni koji će čitati ovo što ostaje kao pisani trag. Na kraju emisije ostaju još i najave za sutra. Ovogodišnja komemoracija u povodu 75. obljetnice Blajburške tragedije i križnoga puta hrvatskog naroda u svibnju 45. održat će se i u Zagrebu i u Sarajevu. U 11 sati bit će molitva i dova te polaganje vijenaca u ime državnih izaslanstava na groblju Mirogoj u Zagrebu, a u 12.15 misu u katedrali u Sarajevu predvodit će vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Potporu kardinalu Puljiću dao je i papini zaslanik u BiH Nunci Pecuto, ali i biskupi iz Hrvatske. Prijenos mise iz Sarajeva možete pratiti i u našemu programu, a posebnu emisiju na temu Blajburga večeras od 21 sat.
Sutra je i 74. obljetnica mučeničke smrti službenice Božje sestre Žarke Ivasić, mučenice svoga zvanja. Tim povodom misu u 18 sati u katedrali u Gospiću predvodit će gospičko-senski biskup Zdenko Križić. Sestra Žarka je kao redovnica milosrdnica služila bolesnicima i djelovala u više bolnica, a tijekom Drugoga svjetskog rata u bolnici u Otočcu, gdje je nastojala svakom bolesniku pristupiti jednako i milosrdno. I to je bio razlog zbog kojega su je komunističke vlasti u Gospiću 46. osudile na smrt. U trenucima dok naša emisija ide kraju, dodijeljene su i ovogodišnje diskografske nagrade Porin i Laudato kao nakladnik bio je u nominaciji u kategoriji duhovne glazbe, a Porina 2020. za duhovnu glazbu dobiva gitarista Andre Grozdanov za album Gospel on Guitar. Radi se o nakladniku Bono Records. Andrej Grozdanov prima evo brojne čestitke u ovom trenutku. Neka to bude čestitka i Laudato televizije, jer smo zajedno s njim bili u nominacijama uz Andreja. Dakle, tu je bio i album Progledaj srcem Arena Zagreb Live, nakladnik Laudato. Zatim Singing with the Messengers i Uskrs Fest 2019. Svim nominiranima iskrene čestitke jer zaista ostavljaju trag na sceni popularne duhovne glazbe, a Andreju ide večeras Porin. I još jedan apel koji smo primili iz Rijeke, dragi gledatelji na području Rijeke i okolice, ovo upućujemo osobito vama. Ove subote, dakle sutra, u Tower centru Rijeka u vremenu od 9 sati do 20.30 ispred trgovine Interšpar, socijalna samoposluga Kruh Svete Elizabete održava akciju prikupljanja hrane, higijenskih potrepština i ostalih proizvoda za kućanstvo za potrebite sugrađane. Kruh Svete Elizabete moli vašu pomoć i kaže: police naše samoposluge su prazne. Nemamo što dati našim korisnicima, pa niti osigurati minimalni mjesečni paket. Potrebno nam je sve. Dragi Riječani, pomozite. Od osnovnih životnih namirnica, konzerviranih namirnica, higijenskih potrepština, proizvoda za održavanje higijene, sve je dobrodošlo. Dakle, sutra od 9 do 20.30 u Rijeci kod Tower centra, odnosno Interšpara, popunite police socijalne samoposluge Kruh Svete Elizabete. Unaprijed hvala svima koji ćete se odazvati ovome pozivu, a hvala svima koji ste gledali Izdvojeno večeras. Sutra je s vama kolega Matej Sunara, a njegovi su gosti kuhar, frizer i trener. Sigurno će biti govora i o nadolazećoj ljetnoj sezoni. Obrtnici su glavna tema sutra navečer, a ja vas pozdravljam do idućega susreta. Doviđenja.